Jedna rečenica koja me uvijek prati, još od 1980. i neke godine, a to je na onim sličicama što dođu katkada iz Međugorja i gdje piše obično Marijin lik i piše na njemu: kad bi se znali koliko vas ljubim, plakali biste od radosti. Kad bi se znali koliko vas ljubim, plakali biste od radosti. Da li mi znamo, da li smo svjesni koliko nas Marija voli? Čak sveti Ciprijan, dakle iz 4. stoljeća, govori o tome da se Gospa već tada ukazivala. Zapravo kroz sva stoljeća stalno imamo svjedočanstva da ona dolazila. Drugim riječima, Marija ne može biti mirna u nebu sama. Ona strahovito hoće pomoći čitavom čovječanstvu, čitavoj ljudskoj povijesti, kako bi svi došli u nebo. I zato se ukazuje i danas, i u Africi, i u Americi, neprestano se ukazuje. I svi oni koji su protiv takvih ukazanja trebali bi malo drugačije i kritičkije promatrati, pa bi vidjeli da su zapravo ukazanja itekako istinita. Često puta čujemo protiv ukazanja o Međugorju, da nisu to prava, da su ovakva ili onakva. Ma, treba biti samo kritičan. Nekritičan je onaj koji jednostavno kaže, ma, gdje bi se Gospa ukazala? Pa gdje to ta djeca kad su bila mala, gdje bi se njima ukazivalo? Ili kako smo čuli da je čak i papa rekao, dakle, tu rečenicu, pa otkud bi se Gospa 30 i nešto godina ukazivala, šta ima već govoriti to s toj djeci? Zanimljivo, 2000 godina Isus se svaki dan ukazuje na 1000 puta u našim svetim misama. Mi jedemo njegovo tijelo, pijemo njegovu krv, mi čujemo propovjedi od njegovih riječi, mi čitamo evanđelje. 2000 godina sve generacije su to činile i još nam nije dosta. I još nismo odrasli. A drugo, znamo da se po plodovima uvijek prepozna je li istina. Zanimljivo da je biskup Žanić govorio, djeca ne lažu, nakon što ih je kritički ispitivao. Mene su pozivali kao teologa da ispitujem neprestano tu djecu. Puno sam razgovarao i sa svima zajedno i posebno onda sa pojedincem. Onda sam im držao duhovne vježbe, seminare i tako dalje. Neki su stekli čak iskustvo vjere i Duha Svetoga. Tako da zaista znam da se to itekako istražuje. Znamo da su i također neuroznanstvenici ispitivali sa aparatima. Znamo tko sve nije ispitivao. I do sada nitko nije rekao, nije istina to što djeca govore. Djeci se zaista ukazuje netko. I da ta djeca su, i ti vidioci, uvjereni da je to Gospa. Da li je Gospa? Crkva ih prepoznaje po plodovima. Isus kaže, po plodovima ćete ih prepoznati. A plodovi Međugorja su, vidio sam i sam, a i neprestano možemo vidjeti i čuti, bezbrojni ljudi idu tamo. Preko 50 miliona hodočasnika išlo tamo. Kad dođu tamo, šta oni rade? Ono upravo što radimo mi u svakoj župi, ali sa jednim drugim duhom, sa jednim uvjerljivošću i uvjerenjem. Ljudi idu na ispovijed, idu na pričec, budu na svetoj misi, navečer na klanjanju. Ljudi, dakle, se pune evanđelskom riječju. Isus sije u njih svoje sjeme, svoju riječ i oni postaju drugačiji. Ali onaj koji je bio Međugorje, taj osvjedočen, tamo se događa nebo. Nebo je tamo opipljivo na zemlji. Iako u svakoj crkvi, kod svake svete mise nebo opipljivo, pa to je Isusovo tijelo, to je Isus živ. U svakoj crkvi je Gospa. Sjeća se da sam jedan puta govorio u propovjedi u Međugorju, da zapravo Gospa je u svakoj župi, u svakoj crkvi. Gospa je posvuda gdje smo i mi. Onda se nekoliko svećenika bunilo protiv toga da to nije istina, da ona samo tu i tu treba izgraditi njoj nekakav grad.
Ja sam rekao, to nije istina. Ako se Gospa ukazuje, onda želi reći, ljudi, kad se vratite kući, znajte, ja sam tamo s vama. I na taj način nastalo preko i tisuće raznih molitvenih skupina u svijetu, gdje ljudi se sastavljaju i mole. Ali po plodovima možete prepoznati u tome što je bezbroj svećeničkih i redovničkih zvanja nastalo tamo. Što je bezbroj obraćenja, bezbrojni ateisti su išli tamo i obratili se. Bezbrojni drugi ljudi koji su bili sumnjivi, da li je ovo ili ono, obratili su se. Tako da mi ne možemo znati, neko ne može znati je li to zaista Gospa. Djeca sam mogu reći sigurno je to tako. Ali mi možemo po plodovima reći mirno, ako su plodovi takvi, pozitivni, onda znači da je to zaista Gospa. Da je to nebo među nama. I trebali bismo biti sretni što Gospa dolazi među Hrvate, da govori hrvatski. I da mi možemo tamo ići s njom hrvatski razgovarati. Koliko je to lijepo, iako Isus govori hrvatski itekako. Kod svake svete mise mi mu govorimo, ali vidjet ćete ako ga slušate, sabrani, čućete kako Isus vam govori, nadahnjuje vas, hrvatski govori, izvrsno govori hrvatski. Sve su to dakle stvari koje nas nadahnjuju da budemo razumni, trijezni i da budemo svjesni. Nebo nije negdje daleko od nas. Gospa ako dolazi u Međugorje, da ne dolazi zbog toga da bi nešto, ne znam, poučila, da bi ona nešto novo donijela. Ne, nema šta novo donijeti. Sve što je novo, to je u evanđelju i nema se više ništa novo. Jer ako je došla Božja riječ, Sin Božji među nas, onda nema ništa novoga Gospa reći. Ali ono što ona želi reći, prihvatite tu riječ, obratite se, molite, ljubite jedni druge. Kao što svaka majka, dakle, svojoj djeci govori, tako ona može nama svima govoriti. I tako je Lourdes djelovao, tako djeluje Fatima, tako djeluju razna mjesta u svijetu. Tako Čenstohova, tako bezbroj drugih. Ma u cijeloj Europi, u svakoj državi imate po nekoliko takvih svetišta. A onda osobito u Europi, dakle, toliko svetišta gdje se zaista Gospa ukazala. I tu naravno treba biti kritičan i trijezan. I zato upravo kažem koji su kriteriji da bismo prepoznali je li to Međugorju Gospa ili neka varka. Po plodovima ćete i prepoznati, kaže Isus iz Nazareta. Prema tome, ako smo kršćani, to ćemo upravo načiniti kako on kaže. Idemo gledati plodove. I shvatit ćemo o čemu se radi. To je zapravo onda ona rečenica, kad biste znali koliko vas ljubim, plakali biste od radosti. Kad biste znali. Da li ti, poštovani slušatelju, znaš koliko te Marija, Isusova mama, voli? Da li ti znaš koliko ona stoji pred svojim sinom i pred Otcem Nebeskim za tebe? Jer tebe gleda kao svoje dijete. I koja to majka može pustiti da joj dijete propadne? Da li si svjestan, poštovani slušatelji, koliko Gospa stoji pred Bogom, ali i pred tobom, i koliko ti želi reći, aj budi hrabar, prihvati riječi moga sina, ajde oživi. I kad to prihvatiš, koliko će Marija biti sretna. Zamislite kad biste znali koliko vas ljubim. Ali kako bi bilo lijepo kad bi svoji mogli reći, Mariju, kad bi ti znala koliko ja tebe ljubim. Međutim, da li zaista ljubiš Gospu? Da li ljubiš Gospu? Da li ljubiš Isusovu mamu? Da li uopće shvaćaš što je to ljubiti? Ti misliš da su to neke emocije gdje se sviđa Gospa, ima lijepu haljinu, lijepo lice, lijepu frizuru. No, nije to. Voljeti i ljubiti nije jedno te isto. Dijete ljubi svoju mamu kako? Da ima totalno povjerenje u nju. Totalno se predaje njezinom njegovanju, odgoju. Uči od mami svaku riječ. Prepušta mami da mu dadne jesti najprije svoji grudi, a onda i drugo što skuha i napravi. Dijete vjeruje da sve što je mama, to će biti dobro. I kad mama izvede dijete sa prvim koracima negdje malo na
ispred kuće, malo negdje u svijet, onda dijete samo se drži mame, mame zna, uz mamu će preživjeti sve nedaće. Bez mame neće. Da li smo toga svjesni? Da ljubiti, mi kao vjernici možemo ljubiti Boga samo tako. To možemo nazvati nekom vrstu pasivne ljubavi, gdje se totalno predajemo ruke. I vjerujem, mama će me spasiti. Isus kaže, tko vjeruje, ima život vječni. Dakle, čim vjeruješ da te Bog ljubi. I sad zamislite, ako ona koja je čovjek samo, onaj čovjek, ona nije božanstvo ni Bog, tako nas voli. Kako nas tek ljubi onda njezin sin koji je Bog i čovjek? A kako Otac nebeski koji je samo Bog? Joj, tako je tužno kad vidim kako ljudi stalno sumnjaju u to, hoće li doći u nebo ili neće. Da li im je Bog oprostio ili nije? Da li Bog čuje naše molitve? Zašto ih ne uslišava? Zašto me ne oslobodi? Zašto me ne ozdravi? Zašto ne oslobodi moga sina od droge, moga muža od alkohola, moju kćerku od cigareta? Zašto? Zašto? Pa zato što ne vjeruješ, poštovani i dragi prijatelju. Zato što ne vjeruješ da te Bog voli. I zato što imaš toliko već do sada iskustava gdje nisi dobio, a molio si. Ako ti ne upališ mobitel, možeš ne znam koliko govoriti i vikat zašto to oni tamo ne čuju. Kako ćete čuti kad nisi otvorio mobitel? Ako tvoje srce ni sabrano, ako nisi na razini duha, dakle, onda ne može preko tebe ne može otići ni da riješ do Boga, jer Bog je duh. I budući da imamo toliko iskustava, dakle, neuslišanih molitava, onda smo neprestano u krizi svoga života i u krizi vjere. Zato je važno polako čitati Sveto pismo i vidjeti kako ono kaže, Bog uživa u praštanju. Bog čezne da mu se obratiš. Ako mi se vratiš, pustit ću ti da me opet služiš, kaže Bog. Ako se okreneš meni, sve ću ti grijehe oprostiti, govori Bog. Osobite sada u korizmenim čitanjima, tako nam je jasno. Kako Bog neizmjerno voli. Pa ne može Gospa voljeti nas više od Oca Nebeskog i Isusa i Duha Svetoga, od Boga. Ako nas ona tako voli da bismo plakali od radosti, onda nas Bog voli tako da bismo umrli od radosti, od sreće. Ali zašto to ne vjerujemo? Zašto nismo kao djeca da dopustimo da nas Bog uzme u naručaj, da nas njiše, da nam tepa? Kao što majka voli svoje čedo, svoje dijete, tako ja ljubim tebe, kaže Bog. I može li, kaže majka, ostaviti svoje dijete? Pa ako koja i može, ja te nikad napustiti neću, kaže Bog u Izaji proroka 49. poglavlje. Imenom sam te zazvao, ti si moj. Dragocjen si u mojim očima, ja te ljubim, kaže Bog. Kad kroz vodu prolaziš, neće te potopiti i kad kroz vatru neće te upaliti. Poštovani slušatelji Radio Marije, kad bismo samo naučili vjerovati da nas Bog ljubi, sve bi se okrenulo na dobro. Sveti Ivan kaže, ljubiti Boga znači vjerovati da On nas ljubi, jer On je nas prvi ljubio. Ne možeš ti ljubiti Boga ako ne prihvaćaš da On tebe ljubi. Ne može dijete odrasti bez majke. Ako ne prihvati ljubav majke, ne može dijete ljubiti majku aktivno, to znači da radi za majku, da joj kuha i da joj, ne znam ja, čisti sobe i tako dalje, da mami pomaže obući se i slično. Ne. Tako ni mi ne možemo pomoći Bogu da mi njemu pomažemo, njemu treba neka pomoć. Ne! Sva ljubav naša je prepustiti se s povjerenjem. Bože, evo me. Vjerujem da ćeš me sada promijeniti. Vjerujem da ćeš sada učiniti nešto novo. Vjerujem da više neću biti stari čovjek. Vidite, tu je zapravo sva veličina našeg života. I tu se onda događa onaj korak po korak da idemo u trećem tisućljeću naprijed. Vjerovati da te Bog ludo
ljubi. I vjerovati da ti on tako uživa da ti oprašta tvoje grijehe. Bog uživa praštajući grijehe. I vjerovati da Bog želi pokazati svoje lice, želi da ti osjetiš kako te on voli, kao što dijete voli osjetiti da ga mama voli, a i majka voli osjetiti da dijete vjeruje mami. O, kako je mama sretna, dijete joj vjeruje. Kako je Bog nesretan kad vidi nas, kaže, gle, ne vjeruju mi. Gledaj, boje se. Gledaj kakvi su. Znate kako je Isus bio tužan kad je bio ono u barci, pa se on je spavao na uzglavlju tamo, na kormilu. Naput se spustio užasan vjetar, valovi navalili, u barku su ulazili, gotovi su, kažu apostoli, pogiba smo, gospodar, ti spavaš, a mi pogibamo. A on se okrene, kaže, zar vas nije sram? Pa se vi ne znate da sam ja gospodar prirode i vjetra i oluje, života i smrti. Zar vas nije sram? Zapovjedi vjetru, stani! I moru, prestani bučkati u čamac. I sve se pokrenulo. Kad ćemo početi vjerovati? Kada? Ako večeras nećeš, kad ćeš? Baš dopusti, osobito vi koji ste stari i bolesni, a i vi djeco koji me možda slušate večeras, kao što se prepuštaš mami i tati, prepusti se. Kao što se, poštovani slušatelju, ako si bolestan, prepuštaš liječniku i medicinskoj sestri, da te i preslači, da injekcije i sve drugo, vjeruješ da ćeš ozdraviti kraj tih lijekova i njegovanja. Zašto tako ne vjeruješ i Bogu? Zašto Bog tako neki stranac u našem životu? Bog nije dalek, on je stalno tu. Već smo ga mi udaljili od nas svojom nevjerom. I danas neuroznanosti tako jasno govore da naša negativna iskustva upravljaju našim životom. Stotinu molitava si molio i nisi dobio ništa. A kako ćeš dobiti kad si blebetao? Ne možeš otvoriti vrata svoga srca jezikom. To se otvara duhom, sviješću, da si svjestan Boga koji stoji pred tobom. Dakle, to je cijeli problem. I treba naučiti zapravo, sve što govorim, šta vrijedi to znati ako ne pretvorimo to u praksu, poštovani dragi moji prijatelji. Ajmo pokušati. Ajmo opet u pauzi napraviti to, da se samo sjetimo, što je to profesor Ivačić sada govorio u ovom drugom dijelu emisije. Što je rekao Mariji, kako nas voli? Što je rekao, kako doći i osjetiti njezinu ljubav? I što je rekao, da nije Mariji potrebno da ja nešto za nju napravim, ne, nego da joj dopustim da ona od mene napravi odraslog i svetog vjernika.